Evo, od Plenkovićeve korumpirane klike koja je dva referenduma ukrala na potpisima, ovaj naš protiv COVID potvrda na Ustavnom sudu, ne možemo očekivati da će sastaviti pravedan izborni sustav. Ali mi nad tim nećemo naricati, mi nećemo plakati, mi ne vjerujemo u argument snage, nego u snagu argumenata. I uvjereni smo da će hrvatski građani prepoznati i da su prepoznali što je ova vladajuća većina radila kroz ove tri godine, uostalom što je radila za vrijeme epidemije, gdje su korona profiteri profitirali, gdje je naše gospodarstvo oštećeno, gdje je nanesena ogromna šteta mentalnom zdravlju naših ljudi, našem gospodarstvu, zbog čega sada imamo inflaciju, i da će prepoznati one koji su bili glas razuma. Zato što god oni napravili s izbornim jedinicama, to im neće pomoći, i mi moramo poslati ovdje jednu poruku hrvatskim biračima. Isplati se izaći na izbore, i ova korumpirana klika, unatoč njihovom izbornom inženjeringu, se može pobijediti.